Damović. Straža, pozor! Malo sam iznenađen i to ugodno, lijepo je. Prošlo je puno godina od vašeg okupljanja i slavnog, relativno kratkog puta ove postrojbe, ali ne i njezinih pripadnika koji su nastavili dalje, i od branitelja postali ono jednako važno, ako ne i važnije u krajnjoj varijanti, a to je osloboditelj. I to već krajem 1991. godine. Te jeseni 1991. godine većina hrvatskih ljudi koji nisu bili branitelji, koji nisu nosili oružje, među njima i ja, koji su živjeli u gradovima ili većim gradovima, bili su, ljudski je to reći, nesigurni i u strahu da stvari ne idu dobro, da će se rat izgubiti, da će nas pregaziti, i taj mali broj dobrih ljudi, malo hrabrih ljudi i malo dobrih ljudi, jer radi se ukupno o tisućama ljudi, ne više od toga, na svim bojištima Hrvatske, koji su nosili taj teret i koji su bili udar na pest Hrvatske obrane, Hrvatske države, nove, prave Hrvatske države, po prvi put. Još prije pada Vukovara, koji je posebno tragičan i potresan moment u novijoj hrvatskoj povijesti, vidjelo se da se nešto događa. To je imalo nemjerljiv, neopisiv, pozitivan psihološki, ljudski, borbeni učinak na one koji se u stvari nisu borili, a to je velika većina hrvatskih ljudi. Vidjelo se da se Hrvatska vojska okuplja, da nastaje, da postoji, i da čak i prije pada Vukovara nešto poduzima. Nakon pada, nakon zauzeća Vukovara, to je postalo očito kao pravi otkos i sve ono što se dogodilo u jesen 1991. godine, a prije Sarajevskog primirja, kada je vaša brigada bila došla do kraja te faze tog svog puta, ali ne i njezini ljudi. Danas, odnosno jučer u Požegi, tu u vojarni, i je prisegu položilo malo manje od 300 dragovoljnih ročnika. Postoje u svim vremenima i ko gleda i sluša narod i sluša ljude oko sebe, malo više od sebe, će iz nekih migova vremena, iz barometra vremena nešto razaznati. Jučer je to bilo 270 mladića i 50 djevojaka koji su ovdje položili dragovoljnu prisegu i velika većina njih će, iskustvo govori, stupiti kasnije u redove Hrvatske vojske kroz razne programe obuke, a neki među njima završiti i visoko vojne škole, odnosno vojnu akademiju. U vremenima 2022. godine, a pratim to zadnjih 5 godina, u jednom trenutku na pisti Požeške vojarne okupilo se manje od 70 dragovoljnih ročnika. Samo je ispražnjeno. To je bilo nakon početka rata, odnosno zadnje faze rata u Ukrajini i ruskog upada u Ukrajinu. Ljudi osjećaju kao biljke na neki način, ne biljke bez pameti i ne biljke bez umoga. Ljudi se boje, ljudi rezoniraju, ljudi gledaju. Ovih skoro 300 ljudi danas nije velika brojka na prvi pogled, ali je značajna jer se stvari mijenjaju i ljudi vjeruju u sistem, vjeruju u Hrvatsku vojsku, vjeruju da je to pravo, jedino, najjače oružje za obranu hrvatske neovisnosti i teritorijalne cjelovitosti u okolnostima koje ne mogu biti uspoređene sa 91. jer se ništa s 91. ne može usporediti nigdje u Europi. I zato je vaša generacija, ljudi koji su već sjedi, a pomalo se i kičma piga, i to je prirodno, bez brige, prošli kroz nešto kroz što niti jedna druga država, niti jedna druga generacija ljudi u Europi nakon pada Berlinskog zida ne da nije prošla, nego uopće ne razumije o čemu se radi. To nam ne daje pravo da bilo kome držimo lekcije, da pametujemo, da se namećemo kao nekakvi autoriteti, ali radi sebe samih. Da budemo svjesni da je naš put bio težak, ali bio jedinstven. To nas ne čini boljim ljudima od drugih, ali naše iskustvo je drukčije. I nadam se lekcije pameti koje smo iz toga izvukli dugoročne i prenosive na našu djecu i na njihovu djecu.
To je ono što sam ovdje htio potpuno podvući, odnosno posebno naglasiti, ispričavam se. 13.6. ako se ne varam, na Svetog Antu, prije 3 godine, 21. bio sam u Vidovcima na obilježavanju osnutka nukleusa ove brigade bojne i tada vidio, i bili su isti gosti, i županica i gradonačelnik, isti ljudi, vidio kako je to naraslo i kako je brigada izrasla iz naroda. Negdje upravo u to vrijeme smo i odlikovali generala Crnca koji je stjecajem okolnosti bio moj, odnosno ja njegov neposredan susjed na Zagrebačkom Svetom Duhu i kojeg sam obišao prije nekoliko godina i čujem da je još živ i da mu nije lako i svaka mu časta svemu što je napravio ovdje. I što je te ljude on i još nekoliko ljudi okupio. I lako je danas pametovati, dijeliti lekcije šta je trebalo biti bolje ili lošije. To je bilo nemoguće vrijeme u kojem je na Hrvatsku napala puno jača sila, Hrvatsku bez oružja, Hrvatsku pod embargom, Hrvatsku koju da budemo potpuno na čistu. Tada nitko nije pomagao. Danas slušamo da su nas pomagali ovi ili oni. Nitko. Osim Njemačke i naravno Vatikana. Ali Vatikan ima malo brigade. Pobjedu ste izvojili i dobili sami. I ne dugujete nikome ništa. To nije osnova da se bude ohol, da se bude arogantan prema drugima, nego da se bude samosvjestan. I to je ono što smatram jednim od najvažnijih hrvatskih kvaliteta, nečim što moramo čuvati, što moramo graditi. Ne oholost, ne bahatost, nego samosvijest o posebnosti i jednoj snazi malog naroda koji se našao tada u nemogućim uvjetima. Vama još jednom hvala, ostanite zajedno, držite se zajedno, družite se zajedno, godine prolaze, ostajemo domovini vjerni. Živimo.